Međunarodni dječji festival ove godine slavi 60. obljetnicu. Koliki je značaj biti dio ovog programa? Pa uvijek je lijepo biti dio nečega, tako i ovoga. Eto, jako mi je drago da mogu sudjelovati i da ćemo se svi skupa ovdje družiti. Nastupila si ove godine na Dori sa svojom pjesmom When It Comes to You, koju si napisala zajedno sa švedskim timom. Možeš li nam reći kako su protekle te pripreme za Doru, kako je sve to izgledalo? Pa eto, što se tiče pjesme, jako je brzo nastala, zapravo 3 dana iz nule smo radili. To je baš bilo posebno iskustvo i Švedska je predivna. A ovdje su probe bile pune tenzije i ono nervoze nekakve, ali sve je super proteklo, ja sam super zadovoljna. Ti si započela svoju karijeru na talent showu već kao dijete. Kako je bilo jednom djetetu na glazbenoj sceni tada? Pa potpuno neočekivano sve zajedno, o tome sam samo mogla sanjati, a kamoli da se išta od toga ostvarilo. Tako da, eto, u stvari dan danas još uvijek mi je malo ono čudno kako se to sve dogodilo i znam gledat ponovno da se prisjetim. I eto, to je baš poseban trenutak. Mladi glazbenik Matko Basara te prati na klaviru. Kako je došlo do te suradnje? Mi radimo već godinama zajedno, tako da eto, prijatelji smo jako dobri i drago mi je da će me on pratiti jer eto, uvijek mi je lakše kad pijem s nekim ko mi svira i prati me, a da se znamo ovako u privatnom životu dosta dobro.